Poštovani gledatelji, dobar dan. Počinju vijesti Libertas televizije. Noćas oko 2 sata došlo je do zapaljenja jahte pod talijanskom zastavom u uvali Kobaš. U trenutku zapaljenja na brodu su bili kapetan i član posade koji na srećom nisu ozlijeđeni. U tijeku je policijski očevid koji bi trebao utvrditi uzrok požara. Više o svemu pogledajte u našoj temi dana, a evo što nam je rekao Nikola Beusan iz Lučke kapetanije. Izgleda da je požar izbio dok je jahta bila na sidrištu u strojarnici. U svoj toj nesreći skiper je pokušao ugasiti požar, međutim izgleda kako je otvorio vrata, požar se još više razbuktao. U svemu temu jako se dobro snašao jer je uspio odvući jahtu, odnosno presjetiti jahtu prema sredini kanala kako bi spriječio širenje požara na ostale plovila koja su privezana u uvali Kobaš. Policija je noćas intervenirala zbog narušavanja javnog reda i mira unutar gradske jezgre. Uhićeno je 8 osoba koji se trenutno nalaze u policijskoj postaji Dubrovnik. Noćas nešto iza 2 sata policija je intervenirala zbog narušavanja javnog reda i mira na području stare gradske jezgre. Uhićeno je ukupno 8 hrvatskih državljanina koji se trenutno nalaze u policijskoj postaji Dubrovnik. Nitko od sudionika ovog sukoba nije ozlijeđen, a u tijeku je kriminalističko istraživanje. Ususret 70. obljetnici Dubrovačke keramike naziv je izložbe koja je sinoć otvorena u Narodnoj knjižnici Grad. Izložba ususret 70. obljetnici Dubrovačke keramike otvorena je u prizemlju Narodne knjižnice Grad. Posjetitelji mogu vidjeti radove dubrovačkih keramičarki koje su osnove izrade keramike stjecale u školi Dragutina Fradela i njegove supruge Karin Gramsen Fradel. Ova izložba, kako sam naziv govori, ususret 70 godina Dubrovačke keramike, je omaž našim učiteljima, prije svega Dragutinu Fradlu i njegovoj supruzi Karin Gamzen Fradlu. I njihovi radovi su na ulazu, a svega ovoga ne bi ni bilo da nije bilo njih i da nisu imali želju da svoje znanje prenesu nama. Povijesna priča o dubrovačkoj keramici ispričana je reprodukcijom novinskih napisa i kritičkih osvrta tijekom proteklih 70 godina. Ja sam se predstavila sa svojim radovima, sa izložbe Nađeno nasljeđeno od prije par godina. To su zvona gdje se poigravam sa tom tradicijom i sa riječima koje se još uvijek govore, ali su nekako u nestajanju. I onda sam imala ideju da stavim na zvona od terakote, tako da te riječi žive i dalje u jednom mediju koji skoro pa vječa. Izložbu je uz prigodne riječi otvorila dogradonačelnica Jelka Tepšić. Izvrsna je to ideja okupiti ih sve na jednom mjestu i prezentirati dio njihovih vrijednih radova i umjetničkih kreacija i vjerujem da će izložba koja je već najavljena za 2018. moći pokazati svu raskoš keramike u Dubrovniku. Izložba će trajati sve do 1. rujna 2017. godine. 10 dubrovačkih restorana dobilo je Michelinove plakete, a prestižna priznanja jučer su im i službeno uručena. Predstavnici Metroa, globalnog partnera Michelinovog vodiča, uručili su Michelinovu plaketu Mariju Bundi, šefu restorana Nautika. Time je posljednjem u nizu od 10 dubrovačkih restorana službeno uručeno priznanje Michelinovog gastrovodiča, takozvani Michelinov tanjur. Nautika, Dubrovnik, 360, Stara Loza, Proto, Kopun, Vapor, Bistro Tavulin, Pantarul i Azur sada posluju s prestižnom preporukom jednog od najznačajnijih vodiča restorana u svijetu. Naš današnji gost u emisiji Ljetne igre, koju svakog radnog dana možete pratiti u našem programu, bio je glumac Damir Lončar, koji igra u Gospodi Glembajevi, koja se još danas i sutra može pogledati na Ljetnim igrama. Evo što nam je rekao. Gužva je. Normalno, atmosfera je onak ovih dana bila prije nego što je premijera izišla, onak kak treba biti, znači malo nervozno, malo čekamo da se nešto dogodi, ono što smo 2 mjeseca ulagali da to se napokon dođe na naplatu i da se isplati da bude dobro. Tako da je normalno ono sve bilo i hvala Bogu dobro prošlo. Sad je nešto opuštenije. I dalje ostajemo na igrama. Jučer je u Kneževom dvoru održan koncert pijanista Gorana Filipeca. Evo kako je bilo. Jedan od najboljih hrvatskih pijanista, riječanin s pariškom adresom Goran Filipec, nastupio je sinoć na 68. Dubrovačkim ljetnim igrama, priredivši festivalskoj publici pravu glazbenu poslasticu.
Ovaj vrsni umjetnik u dvoru je sinoć izveo Lisztova 4 zaboravljena valcera te Dante sonatu, koja je jedna od tehnički najzahtjevnijih Lisztovih dijela. Svaku izvedbu ovog glazbenika žestoke energije publika je popratila s ovacijama, a lijepu koncertnu večer Filipec je završio glazbenim dodatkom za oduševljenu publiku. I stigli smo do vremenske prognoze. Danas je bilo sunčano vrijeme i trebamo li uopće napominjati, jako vruće. Najviša dnevna temperatura iznosila je 36 Celzijevih stupnjeva. Gruda i Mokošica danas su najtopliji sa 37 stupnjeva. Čilipi, Župa, Gruž i Lapad mjere 35 stupnjeva. Sutra nas očekuje ponovno vrlo vruće i sunčano vrijeme. Jutarnja temperatura bit će oko 28, dok će dnevna doseći 36 Celzijevih stupnjeva. Temperatura mora je 28 stupnjeva. I bilo je to sve za danas u vijestima Libertas televizije. Svakako ostanite uz naš program jer slijedi tema dana nakon koje je emisija Ljetne igre, a nakon koje je vijesti na engleskom jeziku. Sve što ste propustili možete pratiti na liberoportalu.hr kao i putem našeg live streama na adresi libertas.tv. Svakako budite s nama i sutra u istom terminu. Doviđenja.